Nije najbolji prijatelj, s njim ga je zasmeta. Mene nije zasmetao Milanović iz niza razloga. Milanović se svašta može prigovoriti. Ne znam, međutim, ni za tračeve koji bi ga povezivali s korupcijom. Svakakve druge stvari znam, negativno njemu to ne znam. Na tomu, ako je tomu riječ... Koje druge znate negativno njemu? Pa primjerice to da baš nije pristojan sa subesjednicima, da nije komunikativan. To je sve legitimno. Da, ali to se meni ne sviđa. To je legitimno za mene, ali nije legitimno za predsjednika vlade. Ja mogu biti čovjek koji sjedi kući i mrzi čitav svijet. Ali ne mogu biti predsjednik vlade koji ne voli ljude. I ne voli s njima razgovarati. I voli se svađati. I voli pametovati. Ja mogu biti profesor koji pametuje. To je moj posao. Posao predsjednika vlade nije da pametuje. Ali to nisu kaznene stvari. To su stvari, ako hoćete, estetičke naravi u ovom pogledu. Dakle, to nije problem. Dobro, čovjek nije demagog, evidentno, dakle, u tom kontekstu. Tomu se sigurno ne može prigovoriti. Ono što je za mene veliko čudo, kako je ikada mogao jedan dan biti diplomat. To je za mene zaista izvor beskonačnog čuđenja. Ako ikog znam ko nije talentiran za diplomaciju, to je Zoran Milanović. Ali možda ne znam dovoljno tomu. Gospodin ministar preko puta možda zna više.